Sveta Marija od križa. Evo me, Gospodine, ti si me poslao. Draga sestro, što tražiš od Gospodina i od njegove svete crkve? Milostice Božje, siromaštvo reda i društvo se stara ovog samostana sam Hosea u Agri, bosanovih monakina reda Blažne Djevice Marije od gore Karmela. U samostanu bosonogih karmeličanki u španjolskom gradiću Avili, Edita Majić je 21. listopada 2008. položila vječni zavjet. Izabrala je do kraja života ostati u siromaštvu i potpunom odricanju. A 4 godine ranije, u travnju 2004. prekinula je karijeru uspješne mlade glumice i sjela u vlak za Avilu. Vozi u smjeru Salamanke, Edita je tog dana posljednji put gledala prostranstva slobodnog Božjeg svijeta. Je li se s tugom s njima opraštala ili je možda jedva čekala okrenuti leđa njegovim zabludama i lažima? Radili smo nekoliko predstava mi zajedno u Gaveli i Edita je svakako uvijek bila sasvim posebna, jedan poseban otok za sebe. Ne mogu se sjetiti da je jednu ulogu napravila ispod sjajno i neobično i ne mogu se sjetiti da je i na jednu probu došla točno. Prvi je skočio liče! Odgovoriti na pitanje kakva je bila Edita, čovjek bi mogao vrlo jednostavno odgovoriti, na vrlo draga osoba, na beskrajno draga osoba, srdačna, lijepa, ne znam, sa nekim finim vibracijama u komunikaciji. Još nešto što je Edita uvijek pjevala. Dakle, uvijek smo, vrlo često se znala Editin prekrasan glas čut po hodnicima iz garderobe u šminki i zapravo uvijek bila jako, jako nasmijana. Jedna divna poja, jedan fantastičan talent. U glazbenom smislu jedan glas koji ovo glumište rijetko je imalo ikad. Čitav njezin daljnji put pokazuje da je Edita u sebi nosila svoj misterij, svoju tajnu, jeli, koju niko od nas koji smo s njom prijateljevali, drugovali, radili, jeli, nije mogao do kraja sigurno otkriti ni pročitati. Pričala je puno o Bogu, o crkvi, o vjeri, o samom uvjerenju. Pokušavala je i ljude koji su s njom surađivali na neki način uvjeravati u to. Mislim, ne znam, u njoj se nešto prelomilo. Ona je već bila tamo. Već je bila duboko u molitvi, u askezi, u posvećenosti. One koji su je viđali svakog jutra i večeri ovdje u crkvi Svetoga Josipa na Zagrebačkoj Trešnjevci, Editina odluka nije iznenadila. Bili su to svjedoci njezina promijenjenog, gotovo asketskog života kakvog je vodila posljednjih godina. Živjela je već kao djevojka, kao glumica ovdje na Trešnjevci, u jednoj maloj kućici, jednim samostanskim, redovničkim, karmenskim životom.
I to ostavilo duboki trag na mnoge vjernike koji su svakog jutra dolazili na svetu misu u crkvu Svetog Josipa. I kada smo razgovarali o njezinom odlasku, ona je rekla da se priprema i da odlazak već pripremljen, da se pripremno za njezin ulazak u Karmel. Ja sam bio zaista sretan. Još je tražila pravo mjesto. Posjećivala samostane u Brezovici, Mariji Bistrici, Sarajevu. Iz početka se nije moglo naslutiti. Nisu se sestri znali tko je i s čime se bavila. Tako. Međutim, vrlo brzo smo mi to otkrile i oduševili smo se njezinim zvanjem da nakon svega toga, sveg tog uspjeha koji je postigla i jednu zavidnu karijeru koju je postigla, da je mogla iz ljubavi prema Isusu ostaviti sve to, prezreti na neki način i vratiti se ponovo na one početke u koje može posve i potpuno pripadati Isusu. Ta njena zadnja predstava tu na sceni koju smo snimali, kad to je bilo strašno, to je teško uopće ispričati, da čovjek ne bude patetičan, jer su to strašne emocije. Da će se oblaci otvoriti, pokazati bogatstvo neviđenje, spremno da kiši nama. Kad se probudimo. Mi smo zamolili Gendu da kaže, nedostajaćeš naš Ariel. I ona je otišla. Ona je otišla, bila je strašno uzbuđena u tom trenutku, ali je profesionalac do kraja prevladao, odigrala je do kraja s nekim uzbuđenjem, s nekom i tugom i radošću što zapravo odlazi od nas, odlazi iz tog života, odlazi u neki život koji je za nju puno smisleniji. Međutim, evo, fali nam. Avila, danas opasana srednjevjekovnim zidinama, otvara nam vrata kao što je prije 4 godine otvorila i Editi. Gradić sa 50.000 stanovnika poznat je po crkvama, samostanima i srednjevjekovnim misticima, od kojih su najdublji duhovni trag ostavili Ivan od Križa i Sveta Tereza. Svetica, kako je u rodnoj Avili i danas zovu, kao da i danas bdije nad svojim prvim reformiranim samostanom San Jose. Iza visokih zidina koje ne dozvoljavaju ulazak nikome, osim karmeličankama, samostan je mistično mjesto najdublje molitve i kontemplacije. Hvala Isus i Marija. Jeste došli? Jesmo, tu smo. Ajde, drago. Nisam se umorila. Nisam dobro. Ni sama ne vjerujem da snimamo, jer dozvolu za tako što u najstrožijoj klauzuri na svijetu nitko prije nas nije dobio. Utemeljiteljica reda Sveta Tereza dekretom pape izborila je samostalnost bosonogih karmeličanki i pravo da žive do dana današnjeg isposnički kao prije 5 stoljeća. Za kontakt s njima ne pomaže preporuka nikoga iz crkvene hijerarhije. Samo je Bog dovoljan, poznata je usrećica svetice. Nama je očigledno pomogao i dozvolio da vam približimo ovo mistično mjesto u kojem živi 16 isposnica, uglavnom Španjolki. Edita je bila prva strankinja primljena u gotovo 5 stoljeća postojanja samostana. Sada su 2, Edita i Mihaela, obje iz Splita. Kako dan prolazi? Kako?
Pa ispunjeno, moglo bi se reći, jako ispunjeno. Imamo raspored. Uvriježen, svaki dan je isti raspored. Ustajanje ujutro u 6.45. U 6.30, pardon. U 7 je molitva u koru. Božanski časoslov, jutarnja. Zatim je molitva, sat vremena, misle je molitva, razgovor s Bogom. Nakon toga je treći čas iz božanskog časoslova. I nakon trećeg časa je sveta misa. Sveta misa počinje u 8.30 ujutro. I nakon svete mise imamo 15 minuta čin zahvale. I nakon toga idemo na doručak. Poslije doručka je rad. Svaka se strelja na svoja zaduženja. Do 12.30, kad je šesti čas. Opet se nalazimo u koru na molitvi. U 12.30 i ispit savjesti imamo. Nakon toga je ručak. Nakon ručka je onako pranje suđa i organizacija svega da se sve to uredi dobro. Nakon toga je rekreacija gdje se sve sestre nalaze zajedno i tada imamo dozvolu za razgovor, za pričanje. Inače, cijeli dan se odvija u šutnji. La cultura occidental como si Dios. U zapadnjačkoj kulturi ponekad se čini da je Bog nestao, ali nije tako. Dolazak sestre Edite, sestre Mihaela i drugih mladih sestara sa sveučilišnom diplomom s perspektivnom budućnošću znači da je Bog među nama, da nas ne napušta. One su znak, manifestacija Božje nazočnosti u teškom vremenu kao što je sadašnje. I kada je salio Edita de rezar. Kad Edita izašla iz crkve u Sonsolesu nakon molitve, ja sam joj rekao da može biti mirna, da će joj karmeličanke prihvatiti jer ima Boži poziv. Ona me ozareno pitala kako ja to znam. Kako znam da će prihvatiti? Rekao sam joj, osjetio sam u tvojoj molitvi da si pozvana da živiš kontemplativnim načinom života u samostanu. Recite, koliko je izbor Editin promijenio i u vašim životima, životu obitelji? Pa, mogu reći puno. Vidi se taj dar Boži jednostavno. Mislim, vjernici smo, inače u životu. Smo uvijek kao vjernici, ali od kad je ona tu došla stvarno i puno toga se dešava, neke stvari onako znakoviti u životu. I puno se više osjeća ta radost, mislim, teško je što je sestra Tuka išla tek naravno, ali s vremenom samo je tu sve veća sreća što se toga tiče. I ono, ja sam presretan radi toga, to je to. Evo, potvrda. A, evo, čuje se naravno. Srdačno pozdravljam obitelji sestre Edite. Dobrodošli u kuću Svete Terese. Neki su nagađali o motivima tvog odlaska ovdje, a onaj pravi, eto, jedino tebe možemo čuti. Da. Bilo je nakon 5 godina molitve. Molitve da se upozna Božja volja. Naravno nisam željela naprečac odlučivati o stvarima, nego zaista vršiti ono što Bog od mene želi. U trenutku kad upoznaš Boga, kad shvatiš da Bog nije tamo nešto daleko, niti neka stvar koja, neka sila, neka energija, ne znam, sve što s mene ne govore o Bogu, što sve ne govore o Bogu, nego kad shvatiš da je Bog osoba, da je Bog netko ti tako bliz,
Neko ko te poznaje bolje nego ti sama sebe, sam sebe. Netko ko je istina. Osoba, Isus Krist. I da je taj neprestano s tobom i da te ljubi. Onda u tom trenutku razgovor između dvije osobe, između Boga i duše, ne postaje, postaje lagan, postaje moguć. Potrebna je vjera. Vjera je dar, nezasluženi dar. Ja ničim nisam zaslužila da mi Bog daruje vjeru. Nisam imala vjeru, darovana mi je. I od trenutka kada mi je darovana vjera, ja sam željela uzvratiti gospodinu na tom daru, uzvratiti mu za njegovu ljubav koju mi daruje tako nesebično. U malom muzeju rekonstrukcija samostanske ćelije, u kojoj je i danas samo skroman ležaj, mjesto za klečanje i pisanje. Odjeća od grube čoje teška je više od 7 kilograma i nose je ljeti i zimi dok se ne podere. Bose su i zimi. Cjepanica im u posebnim prigodama trapljenja služi kao uzglavlje. Jednom kad osjetiš da je to tvoj poziv, onda nemam teškoće. Kao što jednom ocu ili majci se nije teško dignut u 5-6 sati za svoje dijete, ako ga ljubi. Tako i njoj. Nama je, kažem, previše gledam očima ovog svijeta da bi mogli shvatiti da je to je s jedne strane teško, ali to je s druge strane ostvarenje. I tako, a nema ostvarenja bez poteškoća i križeva. Tako da, mislim da se mi divimo ljudima koji uspiju ići teškim putem, jer vidimo da to je jedini put i zato se mi svi divimo, evo, Editi. Ili to ruža za Editu? Ne, to mi je poklonila sestra Karmeličanka i zavila je za moju sestru Karmeličanku. Imate sestru Karmeličanku? Da, imam. U Mariji Bistrici? U Mariji Bistrici, blizu Zagreba. Tamo je već 2,5 godine. Da. Kako vi doživljavate taj put svoje sestre put Edite? Pa ja sam nekako cijeli život proživljavala sa sestrom nekakav drugi život. I onda kada mi je rekla da u stvari da je zaljubljena u Isusa i da želi svoj život posvetiti Isusu, ja sam to nekako od prije još osjećala u sebi jer smo tako odgojeni u malo jačoj duhovnosti, nekako smo zajedno rasle. Onda kada je otišla u jedan samostan, dok su svi to teško prihvaćali, ja sam to s takvom radošću gledala i rekla: Isuse, hvala ti jer sad znam da ćeš mi ti još biti još bliži, ali mi je opet tu jedna onako fizička nedostajalost, jer više ne mogu je nekada zagrliti. I onda sam molila Boga: Bože, ako je to tvoja volja. Onda sam jedan put slučajno srela u gradu i onda mi je opet Bog pokazao: evo, pa vidiš, dajem ti da je možeš zagrliti. Ona je od tamo iza rešetaka, ali iz njihove perspektive mi smo iza rešetaka. Želiš li živjeti jedino za Boga u samoći i šutnji, ustrajnoj molitvi i radosnoj pokori, u poniznom radu i svetim djelima, u zajedništvu s Marijom za spasenje duša? Da, želim. Boži glas je blag i treba čovjek svaki u svojoj duši stvoriti taj prostor tišine u kojem može čuti taj šapat Božje ljubavi. Neka te ništa ne uznemirava, neka te ništa ne plaši. Samo Bog je dovoljen. Imaj vjeru i sve ćeš u životu postići. Jedna od najpoznatijih poruka Svete Tereze Avilske i danas kao prije 5 stoljeća svojevrsno je Sveto pismo sestrama i braći Karmelskog reda. U crkvi Il Santa, podignutoj na mjestu Terezina rođenja, vitraži oslikavaju fragmente njezina duhovnog puta.
jednog je dana susrela neobičnog dječaka. Upitala ga je, tko si ti? On je odgovorio protupitanjem, a tko si ti? Svetica odgovori, ja sam Tereza od Isusa. Tada on reče, onda sam ja Isus od Tereze. Još kao mala djevojčica, igrajući se ovdje u dvorištu rodne kuće sa svojim rođakom, Sveta Tereza je odlučila umrijeti za Isusa. Oboje su pobjegli od kuće i htjeli su se, kako su poslije rekli, pridružiti vitezovima. Duhovna zadovoljstva su na prvi pogled neprivlačnija, ali kad ih čovjek prova, vidi da traju puno duže i da ga označuju za život. Dok su ova zadovoljstva, recimo materijalne naravi, privlačnija na prvi pogled, ali vidimo da nas najčešće ostavljaju praznima. Znači, nije da materijalna zadovoljstva treba odbaciti ili prezreti, ali mislim da nama fali poznavanje osobno duhovne dimenzije i da onda govorimo bez poznavanja. Svi u životu prolazimo trenutke, reklo bi se, svjetla i sjene. Međutim, sve je za rast duše potrebno. Bog najbolje zna. Kad se sve stvari koje se događaju u našim životima, koje na izgled nam se čine teške, neshvatljive, ne razumljive zašto Bog dopušta neku patnju, neki trenutak muke, vjera je ona koja dolazi u pomoć u tom trenutku. Znati da je Bog dobar otac koji se brine za nas i koji nas nikad ne ostavlja sami. I ako je Bog dopustio ovaj teški trenutak sada, to je ono što je najbolje za nas, iako se to nama u tom trenutku ne čini. Ali Bog dopušta to za neko dobro. A, doma. Ja sam silna na fotografijama. Da, bavim se mladima, između ostalog i ove cure se još pokušavaju ući među mlade. Rješavamo svaku priliku. Da je. Puno te volim. Ja volim tebe. To su šiljci i tako dalje. Ali ja onda svađam nešto drugo. Možda sam prije nekako se čudio, a sad ti baš nekako i ovaj zavidim. Sad svađam, počeo sam zaviditi, jer sad svađam da zapravo taj prostor unutarnji je u biti možda veći od cijelog svijeta. Ako je spunjen molitvom, samo bih te molio, evo, nekad se sjeti meni u svojim molitvama jer sam počeo gubiti vjeru. Pa evo, čisto zato da evo dostane. I obećaj poslušnost, čistoću i siromaštvo, Bogu našem Gospodinu, blaženoj Djevici Mariji od gore Karmela. Ambasade svaki pozdrav.
No, no, no. I Josip iz Bosanske ambasade isto. Ovo nije nikakva plać, ovo je danas veselja, nije plać. Jeste čuli? Ali to je od radosti, mamo. A to je od radosti. Ja znam da je to od radosti, da je to od oduševljenja, da je to od sreće, da je od ushićenja. Ko ti je to poklonio? To je Dina. Kako se mu daje? Tvoni. Šta ima na glavi te taj Dina? Ona je sad prvi put u životu sretna. I ja kad sam je vidjela, nakon 6 mjeseci, prvi put kad smo došli njena obitelj i ja na oblačenje habita, ja sam je tad prvi put vidjela nakon što je otišla, kad sam vidjela tu njenu sreću, više nije bilo govora o nikakvoj mojoj tuzi, ničemu, znala sam da je to zapravo mjesto gdje ona pripada i nije mi palo na pamet više uopće pomisliti kako bi bilo da ona sad nije tamo, eto, da izađe. Ja joj prva ne bi dala. Editu je jednostavno Bog pozvao. Ja jednostavno sam presretna radi toga. Presretna. Jer ovo danas i ova njena sreća se ne može s ničim usporediti. A ja tu sreću dijelim, ja tu sreću osjećam. Ja ne mogu biti, ja nisam žalostna majka, ja sam preradosna majka. Jer je toliko radosti ona unijela u naš život. Bog u stvari unija radost preko nje. I svi oni koji su nju poznavali i svi koji su bili uz nju, jednostavno bi trebali biti svi druge osobe. Zato što i ona svjedoči živoga Boga. Imamo jednu moliteljicu koja se moli za sve nas. Pogotovo za nas koji smo ju poznavali, očito jako površno. Prepovršno. Ali sam uvjeren da je njena odluka prava. Molitva je, kaže Sveti Augustin, čovjekova snaga, a Božja slabost. Bog nas toliko ljubi, Bog je dobar otac. I kada ga molimo dobre stvari, ono što je dobro za nas, ne može odoljeti, mora nam to dati. I uglavnom kaže da Duh Sveti nas sam inspirira na molitvu i on nas inspirira kako moliti, za što moliti. Za već je naša molitva želja Božja u nama da molimo za ili određene ljude ili određene nakane. Ono na što mene Bog inspirira da molim je za sve ljude, uistinu za sve ljude, za crkvu, za svećenike koji je naše posebno zvanje karmeličanke i za spasenje uistinu svih duša. Da svi budemo jedno, onako kako je Krist rekao. I da svi na kraju vremena budemo ujedinjeni zajedno u Božjem srcu. Šta ću sam ti reći? Na prvom mjestu uvijek, naravno, su svi oni koji su tvoji najbliži. Obitelj, prijatelji, sve koje sam poznala. I naravno, domovina iz koje sam potekla. Domovina je isto tako Božji dar. Bog mi je darovao Hrvatsku. U njoj me pozvao, u njoj me stvorio. I nju nosim u srcu. I molim puno za Hrvatsku, istinu. Jako bom vas, za sam naš nam. Sestra Edita Marija od Križa ostaje zauvijek u samostanu u Avili, gdje će nakon života biti i pokopana. Ovog Božića, daleko na jugu Španjolske, ona moli i za vas.